želio bih se zahvaliti gradonačelnici grada Siska, Kristini Kirbaniček, predstavniku INDO gospodinu Damiru Butkoviću, što su nam potpora festivalu, odnosno grad Sisak je potpora od prvog Starfilm festivala, možemo reći da je on i začetnik Starfilm festivala i zahvaljujem se generalnom sponzoru INE koji nas prati zadnje 4 godine. Fenomen Starfilm festivala, dakle prepoznat kao što je Matija rekao od prve godine i od samoga početka. Zašto smo ga prepoznali i zašto je ovaj film festival drugačiji od svih ostalih? Pod jedan, ne samo zbog svoje kvalitete programske i razine profesionalnosti, nego zbog toga što je isključivo se oslanja na volonterske snage i ono što je meni najdraže, dakle mlade volonterske snage. Jako puno mladih ljudi je kroz organizaciju Starfilm festivala naučilo što to znači organizacija, što to znači management, što to znači organizirati nekakav event, što to znači odnosi sa javnošću i što zapravo sve ovakav posao donosi. Drago mi je da unatoč i usprkos svim izazovima koje je 2020. stavila ispred nas, 7. festival se održava i drago mi je što je i ove godine, što je dokaz da gdje postoji volja, postoji način, dodatno dignuta ljestvica na način da su se po meni dali si zadatak koji možda i neke profesionalne produkcijske kuće ne bi se usudile, ali oni evo mladi, hrabri i ambiciozni i odlučni daju sve od sebe i sigurna sam da će uspjeti od početka, dakle 3. rujna pa do kraja 5. rujna prikazati građanima i online i uživo, dakle na prostoru kazališta 21 sve sadržaje koje su željeli. Sigurno kvaliteta, dakle programa neće izostati, iako je dakle veći dio online i veselim se filmovima koje ćemo pogledati i pozivam sve Siščane i njihove goste iz okolice, dakle da ili online ili da dođu ovdje na područje kazališta 21 i pogledaju kvalitetne filmove. Grad Sisak će nastaviti podupirati ovaj kvalitetan projekt kako prijašnjih godina, tako i na dolazećima. I evo još jednom sve čestitke unaprijed na ekipi koju ste okupili i želim vam puno sreće u narednom razdoblju. Mi smo na početku godine napravili rebranding Starfilm festivala i novu web stranicu, kao da smo znali da će nam to sve trebati za online izdanje festivala. Znači da će cjelokupan sadržaj festivala, možemo reći od otvaranja festivala pa sve do zatvaranja, biti na našim web stranicama online. Mogu naglasiti isto tako da ćemo biti vjerojatno prvi festival u regiji koji je tako izašao, znači imat ćemo praktički svoj TV program 024. Znači kad god dođe na našu stranicu vrtit će se neki program. Imamo kod kazališta 21 program za građane grada Siska gdje se prikazuju prošlogodišnji pobjednici, gdje se prikazuju 2 komercijalna filma, F20 i Zagrebačke ekvinocije. Ono što je bitno za Zagrebačke ekvinocije naglasiti da je jedan od glavnih glumaca pod rijekom iz Siska, naš Patrik, da znači svi ti autori filmova obratiti građanima grada Siska ispred velikog Patrika da ćete njima moći postavljati pitanja. I za kraj, znači još jedan put se želim zahvaliti svim sponzorima, medijima, gradu Sisku i INI što nam je omogućio da ovaj festival ide iz godine u godinu. Hvala.